Pozdrav svima, moje ime je Amela. U današnjem videu ću vam pokazati kako da zaštitite svoje biljke, to jest paradajz, paprike, krastavce i tikvice od raznih štetočina, a naravno i raznih virusa. A ukoliko vas zanima, ostanite sa mnom do kraja i pogledajte ovaj video. I ovdje imam 200 ml domaćeg sirovog mlijeka. Nemojte koristiti ono iz Tetra paka, znači pravo domaće, i zatim ću u to dodati 2 litre vode. Malo ću promiješati i zatim ću presuti u jednu prskalicu. Možete koristiti i prskalicu ukoliko ste potrošili sredstvo za pranje prozora, samo je dobro operite i zatim samo prespite. I kod mene je boca od sredstva za čišćenje prozora, dobro sam je prethodno oprala i zatim ću samo sad presuti i idemo u moj plastenik i u moj vrt. I na kraju je potrebno samo da poprskate svoje biljčice, nije bitno da li su biljke u plasteniku ili vani, bitno je da ih zaštitite. A dok vi gledate mene kako ja prskam svoje biljčice, ja ću vam nešto malo više reći o mlijeku, zašto se koristi u poljoprivredi. Mlijeko se koristi u poljoprivredi za zaštitu i gnojidbu. Ranjive tvari u mlijeku su savršene i omogućavaju biljkama rast. Mlijeko sadrži kalij, kalcij, sumpor, fosfor, magneziju, bakar i željezo. Može se koristiti u različite vrste. Sredstvo za zaštitu od patogenih vrsta, sredstvo za zaštitu od štetnika i za gnojidbu. Prilikom tretiranja biljka na površini se stvara tanki film koji štiti biljke od gljivica i virusa. Mliječni šećer i luktozu ne mogu prebaviti svi insekti. Zbog ove pojave mlijeko predstavlja zaštitno sredstvo od mnogih štetnika. Koristi se za zaštitu krompira, rajčice, krastavca, tikvica, paprika. Naravno može da se koristi za sve vrste biljaka. Najčešće se koristi od preventiva plemenjače, a u ovom dijelu videa ću vam pokazati kako kidam zaporke sa paradajza ili rajčice, kako god želite. Znači ovo je stabljika, u ruci mi je zapravo list, a ovo je stabljika i između stabljike ima taj mali zaporak i znači njega trebate odstraniti da bi vam bio bolji plod i da bi jačao. Nadam se da ste razumjeli ovaj postupak, a ukoliko niste, kada vidite značite o čemu vam pričam. Znači stabljika i list, i iz lista ide novi zaporak, njega uvijek treba odstraniti radi toga da bi vam bio jači plod. A evo ovdje i vani imam svoje tikvice. Naravno kiše su svaki dan, zbog toga su napali i spuževi i razni insekti. A kao što vidite ima i baš dosta trave, pa tako da čekam malo ljepše vrijeme da se to sve sredi. Ali evo u nastavku videa ću vam pokazati kako to sve izgleda kod mene vani. Zaista je, da kažem, grozno, ali eto, bit će bolje. Evo pogledajte, tu imam jednog malog susjeda, gospodin Spužić. Baš su ove godine ogladnile. Ovo trebate odmah da odstranite, znači da skinete spuža sa rukavicama
i da pokupite sve, a ukoliko želite da saznate kako zaštititi plodove, to jest biljčice od spuževa, i to ću vam pokazati. Sodu bikarbonu mislim da imate svi u kući i sada je potrebno samo okolo biljke staviti u maloj količini, evo kao što ja radim u videu, i od toga će spuževi, kažu, bježati. Ovo sam zaista probala dosta puta i meni djeluje. Ukoliko skupljate i ljuske od jaja, također možete samljati ljuskice i zatim ubaciti u to još malo sode i sve pomiješati i zatim posuti ovako oko paprike, paradajza i čega već ne, da bi zaštitili od spuževa. I to bi bilo to sve u ovom videu, a vama ako se video svidio, ostavite like, komentarčite, ne zaboravite da se prijavite na moj YouTube kanal Emi Ramis Kuhinja. Zapratite me na Instagramu amela_Emi Ramis, podijelite video sa svojim prijateljima, a do sljedećeg videa puno pozdrava, čao!